Kad položim zakletu, odmah ću krenuti djelovati. Otići ću, ako treba, i u New York razgovarati i s glavnim tajnikom UN-a i obratiti se općoj skupštini UN-a. Mislim da na ovome ne treba stati, jer gospodin Šešelj je osoba koja svakako podriva i međudržavne odnose, a izaziva mržnju, izaziva velikosrpske tendencije i to je nedopustivo.